nepotrebno opravdava, jer se nema od čega opravdavati. To, ta budućnost Crne Gore, to su ove posrpske stranke. Navodno. Da. A mislim, ali iza toga stoji koliko glasa od crnogorskih birača? 15%. To je puno. Dakle, to je upravo ono što ne želimo da vam dođe iz Brisela, ukoliko se ne radi o manijacima, silovateljima, nacistima, sljedbenicima, SS-Vafim, Brigada, Ustašama, Četnicima, pravim Četnicima. Da imate pravo s ovom izboru, da je ovog jedan sukalčak. Dakle, sad se po svaku cijenu želi isključiti nekakva grupa koja dobro ne znam, posle koja meni baš nije simpatična. Iskreno govoreći, ja s njim ne bih provjera. A to je potpuno vaša stvar. I ako se tu budete dali loviti i ocjenjivati, imat ćete polovljene noge koje neće zavisati. Dakle, nisam rekao za gospodin Vuksanović i hrvatski predstavnici u Crnoj Gori su ljudi koji su to moje povjerenje i spoznaja, vrlo lojalni i odani Crnoj Gori, Europskoj Crnoj Gori i to je društvo koje ja cijenim, imali za njih mjesto u vladi Crne Gore, žele li oni to? Ili su im neka druga mjesta, neki drugi položaj važniji da bi ostvarili neka svoja prirodna prava, prava za koje smatraju da ih idu, to je njihova procjena. Ali sastaviti vladu koja će biti efikasna. Ako je u njoj tih takozvanih prosrpskih stranaka, to je isto slika Crne Gore. Možda bi ja htio nešto drugo, mislim da ne slišamo se. A propos cancel kulture, da vam malo odite u Osnovu, tamo držite presicu, da vidite koliko ima ovih koji su samo promijenili kapuljaču i dalje sjede tamo i čekaju da se okolnosti promijenili, jer ponovno to će raditi sve u Osnovu. Puno ih je u Osnovu. Sjevaju se iz moskovskih kabaka i zabigalaka. Tako da, neka Crna Gora odluči sama šta će i kako će. Jer ta hipokrizija je stvarno sve više teško da izdrži. A gospođo Milanović, šta ti mi svi za sve delo? Da. Dobro, bio predsjednik ureda, moj predsjednik ureda na vašoj televiziji. Prije dva dana. Ne, meni ste čuli prije toga. Ja sam rekao iste stvari koje on ponovio, čak malo konciznije nego ja. I šta sad nije jasno? Šta da vam još kažem? Prevrtiti njegov nastup, to traje 5 minuta, čovjek je sve rekao. Dalje nemamo šta za reći. Osim da opet poziram i da govorim cui bono, po klasičnom latinskom izgovoru. Kome je dobro? Ko ima koristi? Dakle, kad god je nekakav metež, neki nesporazum, neka nevaljavština, uvijek se pita ono, tko? Who stands to benefit? Dakle, kome to odgovara? Meni? Ne odgovara da Hrvatska u 3,5 godine nije zamijenila ni jednog ambasadora, osim jednog koji je tražio premijer Plenković. E iz toga teško izvući nekakav zaključak. Ali evo, nije bio doktor Milanović na vašoj televiziji, ja bih rekao, ok, da se boja za gledanost, mislim, nadjeća, smo sve ispričali na detalje. I motive, i nemoral, i neprincipijalnost, i liste, šta još nije jasno. I to da ja u ovom trenutku nemam nijednu kandidata. Uopće ne znam, dakle, neki ljudi su promijenili. Nema, ništa, ali moraš sjesti i razgovarati. To je po duhu i slovu našeg ustava, našeg zakona, svih naših općih akata. Dakle, ne ide na silu. Cui bono? To se pitajte, kome, dakle, prezervacija ovog stanja više odgovara? Meni ili onome ako želi zadržati totalnu kontrolu? I to nad kakvim resursama? Neš ti, onda sami. I onda na njihova mjesta dolaze otpravnici poslova. Dakle, to je tiha penetracija. Ambasador će u jednom trenutku otići, pojavit će mu, izgubit će živce, htjet će se vratiti iz hrvatskog doma i tamo će se zainjeti za poslati koga otpravnika poslova. Dakle, vršitelja dužnosti. Umjesto generala pukovnika, to. To se